razgovarati u startu i u završetku ove sjednice, a ne gurati nekakve svoje ideologije, brojiti krvna zrnca našim građanima i naše djeci. I upravo iz tog razloga mi kao Klub zastupnika SDP-a u ovome nećemo sudjelovati. Hvala. Zahvaljujem kolegice. Evo, oprostite, opravo stručnjaci odlazi zajedno sa oporbom, pa ljevicom, pa možda ipak nisu toliki stručnjaci koliko su politički obojeni. Apsolutno se slažem i trebali smo raspravljati isključivo o sadržaju. Evo, ja vas... Hoćete ostati? Ostanite i uključite se. Ali vi ste pokazali da je na jednak način komunicirate kao oni su sazvali sjednicu. Nas niste pozvali nego na zahtjev koji su došli izvana. Ste pozvali nas i uvrstili 5 minuta da bivamo za to. Kolega Vukušić, dužnim što dobiva 15 minuta. Oni su tražili sjednicu ovdje. Evo, ja vam se zahvaljujem. Možete nas onda napustiti. Doviđenja. Podsjetit ću, javno. Nemojte skupa. Dakle, već sam vam rekla, Bartulica, tražili ste stanku, želite li još uvijek stanku ili više ne? Izvolite, Bartulica.